Šefovi poslaničkih klubova u Skupštini Brčko distrikta Bosne i Hercegovine dogovorili su danas na pripremnom sastanku da 18. redovna sjednica bude održana po završetku 17. redovne sjednice, čiji nastavak je zakazan za srijedu 15. decembar. Na dnevnom redu 18. redovne sjednice naći će se nacrt zakona o socijalnom preduzetništvu u prvom čitanju, zatim nacrt zakona o izmjeni zakona o bankama u distriktu također u prvom čitanju. Kada je u pitanju zakon o pčelarstvu u drugom čitanju, Skupština se ponovo opredijelila da odloži konačno izjašnjenje o tekstu zakona, očekujući amandmane u skladu sa primjedbama koje su na nacrt zakona uputili udruženja pčelara sa područja distrikta. Od važnijih tačaka koji se naći na dnevnom redu ove sjednice pomenuo bi također i odluku o raspisivanju javnog poziva ili pokretanju procedure za raspisivanje javnog poziva za izbor savjeta nacionalnih manjina. Također na dnevnom redu se nalazi i niz tačaka o utvrđivanju javnog interesa koje su od značaja za realizaciju niza infrastrukturnih projekata. Dnevni red je nešto manji u odnosu na sjednice koje smo imali ranije, ali kažem, očekujem i cjelodnevno zasjedanje budući da nam je preostalo preko 20 tačaka sa 17. redovne sjednice. Mi imamo najavu da bi materijal vezan za prijedlog budžeta za 2022. godinu, to jest amandmani na prijedlog budžeta, trebali da stignu u poslovničkom roku u stručnu službu Skupštine. Ukoliko se to desi, postoji mogućnost da će gradonačelnik tražiti i sazivanje vanredne sjednice, okvirno pominjao se 15. decembar, tako da postoji vjerovatnoća da ćemo u narednu srijedu, osim nastavka 17. zatim 18. redovne sjednice, imati vanrednu sjednicu na kojoj bi poslanici trebali da se izjasne o prijedlogu budžeta za 2022. godinu.